Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, nalazimo se ispred Širokobriješkog samostana, s nama u društvu gvardijan Širokobriješki, fra Tomislav Puljić. Povod našeg razgovora, našeg susreta danas, poplave, katastrofalne poplave koje su posljednjih dana pogodile Bosnu i Hercegovinu, isto tako susjedne zemlje Hrvatsku i Srbiju. Pomoć sa svih strana pristiže u Bosnu i Hercegovinu, organizirano i ovdje u Širokom Brijegu i u susjednim općinama Zapadne Hercegovine. Pa evo, pitat ćemo našeg gvardijana kao jednog od koordinatora ove akcije u Širokom Brijegu, što se do sada po tom pitanju učinilo, koliko se učinilo, jer evo, svjedoci smo zadnja 2-3 dana, već su krenule te neke akcije, neke se i dalje odvijaju i odvijat će se sljedećih dana. Hvala lijepa da ste došli porazgovarati nama na ovu temu. Nažalost, da moramo razgovarati o ovim teškoćama i problemima koje proživljavaju naša subraća u Srednjoj Bosni, u Posavini, po Hrvatskoj, Srbiji i svim ovim teškoćama koje su i zatekle ovih dana. Već u petak smo mi ovdje iz samostana razgovarali, tražili načina kako izaći u susret mnogima u potrebi. Ljudi su nas zvali, pitali način kako mogu pomoći. Odlučili smo, i to je se u subotu organizirala jedna akcija prikupljanja od naših vjernika, naših donatora, pa smo jedan kamion robe skupili. Međutim, javilo se i veliki broj naših gospodarstvenika, ljudi koji osjećaju i znaju da mogu pomoći, ali su željeli preko nas dobiti informaciju gdje je najpotrebnije. Uglavnom, mi koordiniramo preko Kruha Svetog Ante u Sarajevu, znači Kruh Svetoga Ante Bosanske ili Bosne Srebrene provincije. On nam javljaju u koja mjesta je najpotrebnije slati pomoć i mi smo uspjeli, kad kažemo mi, ono što mi znamo preko našega samostana, jer mi svakome napišemo jedno popratno pismo u slučaju da ih policija zaustavi ili bilo kakvi drugih poteškoća, objasnimo o čemu se radi, ostavimo naše kontakt brojeve tako da se ljudi mogu nama obratiti, javiti, a to pismo i ostave tamo gdje dovezu pomoć, da ljudi znaju odakle ide ta pomoć i kome je namijenjena. Već je otišlo do danas u našoj organizaciji 5 auta, 2 šlepera i 3 veća kamiona. Većim dijelom smo slali u Žepče, a i Žepča se šalje dalje prema Maglaju, Novom Šeheru, Osovi i svim tim mjestima koja su ugrožena. Evo, upravo danas polaze 2 kamiona za Posavinu, jedan ide za Odžak koji goni prehrambene potrepštine, a jedan 25 paleta vode vozi za Hrvatsku Tišinu. Sutra isto je spreman jedan kamion robe. Pokušat ćemo doći do Orašja, ako ne mogne se, onda će ostati negdje na tome prostoru između Odžaka i Orašja. Sve ovo govorimo ne zbog toga da nekoga reklamiramo, jer ljudi ne žele da se spominju imena, zato i javljaju se nama u samostanu, nego i zbog javnosti da potaknemo i sve one još koji se nisu uključili da to učine. Nije potrebno sve učiniti danas. Ljubav se može i treba će pokazati za neki 15 dana, za mjesec i dva, jer nažalost ove posljedice ljudi će dugo osjećati. Pa evo, možda i ovo prigoda da potaknemo, jer sve je potrebno, i onaj koji može donirati jednu bocu ulja, isto kao onaj koji može donirati čitavi jedan kamion. Znači, Bog cijeni svaki dar, svaku ljubav iskazanu bratu nevolji, a ovo je prilika i ono što je najvažnije, da svoju vjeru, svoje evanđelje živimo u praksi, ne gledajući naravno na nacionalnu, vjersku pripadnost. Svi smo Božja stvorenja, Bog nas je sve stvorio i sve nas voli, ljubi, poziva da i mi tako činimo. Pa evo, mi se trudimo preko samostalno upravo tako i činiti, slati, jer onaj u Žepču ili u Maglaju ne zna sigurno je li to poslao Ante, Mate, Nikola ili Petar. On se zahvaljuje na daru koji je iskazan i mi smo radosni da barem jednim dijelom možemo malo olakšati velike teškoće i probleme koje su zadesile ovu naš narod, ovu našu državu u kojoj živimo.
Koje su to potrebštine koje su ljudima najpotrebnije? Imate li u tim dopisima, razgovorima sa vašom braćom Franjevcima iz Bosne, iz Posavine, kao i drugim osobama neke informacije što se najviše traži? Najviše se traže znači higijenske stvari, znači što se tiče higijene, zatim traži se gotova hrana, znači to su konzerve, paštete, tako, brašno je malo teže jer ljudi nemaju ni struje, ne može se ne pripremati. Naravno, voda, velika je potražnja za vodom jer svi su vodovode, nažalost, zbog ovih poplava oštećeni, nisu u funkciji. Što se tiče lijekova i tih dijela, to uglavnom medicinsko osoblje i preko domova zdravlja, preko bolnica se organizira. Znači, najvažnije je piće, u prvom redu voda. Zatim što se tiče higijene, šampona, sapuna i ovih potreba i znači ove hrane koja je već gotova, koja se može konzumirati lagano bez dodatne obrade. Pa evo svi oni koji mogu da uistinu pokažu tu ljubav i razumijevanje. U gradu Crveni križ skuplja, mislim čitavi ovaj tjedan, sve one darove, sve one mogućnosti koje možemo kao pojedinci učiniti, pokažemo tu ljubav, odvojimo nešto od sebe, pa možda ako imamo i neke svoje hobije ili sklonosti, jedan dan se odrecimo toga upravo da bismo jednome noj osobi, jednome našemu bratu ili sestri donijeli osmijeh na lice. Evo jučer u Širokom Brijegu, pored svih ovih akcija koje ste vi spomenuli, još dvije lijepe geste, jedna priredba u kino dvorani za mlade, isto tako utakmica za košarkaškog prvaka Bosne i Hercegovine koju su na Pecar igrali Široki Primorka i Gokea iz Aleksandrovca. Sav prihod s te utakmice je bio namijenjen za stradale u poplavama. Evo, moguće da će biti i neki molitveni susreti sljedećeg dana, nešto po tom pitanju za sve te žrtve u Bosni, u Hrvatskoj, u ostalim dijelovima koji su pogođeni poplavama, pa ima li nešto što s toga tiče još dodatno? Pa ovako, mi svakodnevno u našim molitvama sjećamo se, baš posebno ističemo za sve stradale, pogotovo one koji su izgubili svoj život, preporučujemo Gospodinu njihove duše, za sve one koji su izgubili svoje najbliže, kao i za sve one koji su izgubili svoj dom i sve ono što su imali, da im Gospodin dadne snage i hrabrosti kako bi mogli se nositi sa tim poteškoćama. I naravno, mi imamo, reći u našu Širokom Brijegu, svakodnevno što raznih molitvenih grupa, što našeg redovitog liturgijskog programa, i uvijek je u molitvi vjernika ili na početku se spomene molitva za baš ciljano za ove nastradale, njihove obitelji i sve one koji su na bilo koji način pogođeni ovim teškoćama i problemima. Naravno da ćemo pozivati i dalje, i ljudi koji ne mogu darovati mogu moliti za one koji još možda, do koji nije došla ova vijest, informacija, da i oni otvore svoja srca i svoje ruke, ali mogu reći sa velikom zahvalnošću svim ovim ljudima koji su tako rado pristupili pomoći. Samo je važno informaciju dobrote propustiti u javnost, ona se tako proširi da je neočekivano koliko ljudi imalo tu informaciju koja nije išla nigdje u medije, nego se nazvala jedna osoba, nazvala druga. Znači, dobro koje se podijeli s drugima je vrlo učinkovito. I ovo je možda prigoda i u buduće da ne čekamo samo neke tragedije da bi se pokazala naša ljubav i humanost, pa nastojimo je svakodnevno pokazivati, to sam pokušao i sinoć u propovijedi spomenuti, brinući se i ovome našem mjestu, održavajući, čineći ili nastojeći da i ovaj grad u kojemu živimo bude lijep kad nam je Bog darovao sve mogućnosti. I naravno, uz to i brinuti se za ove koji nemaju mogućnost da mogu ovako živjeti kao što je nama to darovalo. Ništa, evo, mi ćemo na kraju ovog razgovora još jednom pozvati sve naše gledatelje, čitatelje portala Dnevno Ba
da slušaju upute, propovjedi, odnosno poruke našeg gvardijana, da se i na taj način pomogne svim ovim ljudima koji su stradali i čije su obitelji ili kuće, domovi stradali, a naravno uopće ne sumnjamo da ćete pokazati veliko srce kako ljudi u Širokom Brijegu, tako i u drugim gradovima i općinama Bosne i Hercegovine. Vama, gvardijane, još jednom hvala. Hvala lijepa. Naravno, ne treba samo slušati gvardijane, svi mi zajednički surađujemo, znači svi naši 15 vratara ovdje na Širokom Brijegu radi zajedno i sve što činimo, činimo kao jedna zajednica, tako da isto i onaj koji najstariji i najmlađi što god radi, radi za dobro najprije ove naše zajednice, onda i naroda kojemu smo povjereni, a preko njih i do svakog čovjeka do kojega može doći ili naša informacija ili naša pomoć. Hvala vam još. Evo, hvala vam.